Dobrodošli na kanal Skrivene priče Shinobija. Ako volite duboke priče, skrivene legende, mračne istine i fascinantne likove iz različitih anime svjetova, onda ste na pravom mjestu. Ovdje istražujemo neispričane detalje, rekonstrukcije sudbina, tajne tehnika, klanova, svjetova i likova koje anime često samo nagovijesti. Ako želite još ovakvog sadržaja, pretplatite se na kanal i podržite našu zajednicu koja iz dana u dan raste. U ovom videu pričat ćemo o Shinobiju, čija je prava snaga bila skrivena u njegovoj krvnoj liniji. O dječaku koji je nosio teret bola, gubitka i nevjerojatne moći. Ovo je životna priča Haku. Haku je rođen u jednom od najokrutnijih dijelova zemlje vode, u selu koje je preživljavalo na rubu siromaštva, gladi i straha. Njegova priča počinje mnogo prije nego što je svijet čuo njegovo ime, na dan kada je njegov otac shvatio da postoji nešto drugačije, nešto opasno u njegovoj porodici. Hakuova majka bila je potomak krvne linije poznate kao Yuki klan, koji je posjedovao Hoton, sposobnost kontroliranja leda kombiniranjem vode i vjetra. U zemlji pogođenoj građanskim ratovima, ovakva moć nije bila dar, nego prokletstvo. Zbog toga je njegova majka sakrila svoje sposobnosti, živeći u tišini, dok je njen sin rastao, ne znajući kakva sila spava u njemu. Ali jednog dana, sve se promijenilo. Kada je Haku kao dijete slučajno aktivirao svoju sposobnost stvarajući ledene igle, njegov otac se prestravio. Strah se pretvorio u mržnju, a mržnja u nasilje. Haku je gledao kako njegov otac okuplja ljude iz sela, optužujući njegovu majku da je monstrum. Te noći, pred očima malog dječaka, selo je izvršilo napad. Majka mu je umrla štiteći ga, a Haku je izgubio sve. Sasvim sam lutao je snijegom pokrivene puteve zemlje vode, dok ga jednog dana nije pronašao čovjek koji će mu promijeniti sudbinu. Zabuza momoći. Izgubljeni demon iz magle vidio je u njemu alat i spas. Haku je u zabuzi pronašao svrhu, ne prijatelja, ne učitelja, nego razlog da živi. Pod zabuzinim vodstvom Haku je postao smrtonosno oružje. Njegova Ice-Relase tehnika dostigla je nivo koji je rijetko ko mogao dostići. Najpoznatija mu tehnika bila je Makio Houshou, demonsko ogledalo od leda, sposobnost stvaranja kristalnih ledenih ogledala u kojima se kretao tolikom brzinom da je izgledalo kao da nestaje iz stvarnosti. Haku je vjerovao da je njegova svrha da služi, da bude zaštitni zid iza zabuze, da bude oružje. Njegov život završava tragično u borbi na mostu gdje je stao ispred smrtonosnog napada kako bi zaštitio zabuzavu. Umro je vjerujući da je bio samo oružje. Umro je vjerujući da zabuza nikada nije mario za njega. Ali istina je bila drugačija. 3 godine kasnije, u vrijeme Velikog rata, Haku je ponovo oživljen kroz zabranjenu tehniku Edo Tensei. Bio je vraćen kao oružje. Ali ovaj put, sudbina mu je otkrila ono što za života nije znao. U susretu sa zabuzaom, Haku je saznao istinu koju nikada nije čuo. Zabuza je mario. Duboko. Mnogo više nego što je ikada mogao pokazati. U tišini ponovnog susreta, u trenucima kada im je volja bila zarobljena, Zabuza je otkrio ono što je godinama nosio u sebi, da Haku nikada nije bio alat, niti oružje. Bio je njegov najvrijedniji drug, njegova porodica. Jedina osoba koja mu je pokazala što znači biti čovjek u svijetu krvi. To saznanje, to zakašnjelo priznanje, bilo je najtužniji i najljepši dio Hakuove priče. Dječak koji je mislio da vrijedi samo ako se žrtvuje, konačno je saznao da je bio voljen. Hvala vam što ste pogledali ovu skrivenu priču. Ako vam se svidjelo, ostavite like, napišite komentar i podijelite video, time pomažete da još više ljubitelja animea pronađe naš kanal. Za još misterija, legendi i epskih sudbina iz različitih anime univerzuma, pretplatite se i pogledajte sljedeći video koji vas čeka na ekranu. Vidimo se u sljedećoj priči, gdje svaka legenda nosi svoju tamu i svoju istinu.